Dobar dan s moje strane, pa manje više su prethodnici sve ispričali o čemu smo pričali danas sa predsjednikom vlade, međutim ispred poljoprivrednika možda bi trebalo naglasiti još dvije temeljne situacije. Ono što smo danas posebno naglasili, a i cijelo vrijeme u kontaktu sa Ministarstvom poljoprivrede, da će svi oni koji su se našli u ovoj zoni ili su ili će biti obeštećeni, i to je izuzetno bitno naglasiti za sigurnost i svih onih koji se nalaze u ovom okruženju i naći će se u sljedećim danima ili tjednima zaraženi ovim nemilom događajem koji se dogodio i koji je pogodio Hrvatsku. Nažalost, nakon 7-8 godina ostatak Europe, mi smo se čuvali, ali evo, dogodilo se i kod nas. I druga situacija koju traže poljoprivrednici, kako mali, tako i čuli smo i kolege iz gospodarske komore, da ako je potrebno, ako struka tako procijeni, da je možda je potrebno i u nekom trenutku i za malo rizičnije mjere, da se što prije zaustavi to širenje i kako svi ostali subjekti koji se bave svinjogojstvom ne bi bili zaraženi ili bi se što duže sačuvali od ove bolesti.